Na prošloj sjednici gradske skupštine gradonačelnik mi je, odgovarajući na moje pitanje, na vrlo nespretan i nesmotren način dao povoda da ga podsjetim da su zastupnici u skupštini tamo zato jer predstavljaju neke građane. Pa i tako i mi predstavljamo neke građane koji su glasali za listu na kojoj se nalazi naša stranka, a možda i one građane koji nisu ni izašli na izbore, pa su kasnije u nekim našim istupima spoznali da im odgovaramo po našim stavovima. Ovo što ste sada čuli i doživjeli je pokazatelj toga da surađujemo s građanima. Imamo udrugu koja je koncentrirana na određene probleme. Udruga je udruga građana i mi ćemo ono što o čemu s njima razgovaramo i na čemu sa njima surađujemo, što su sad iznijeli moji prethodni govornici, formirati u prijedlog u gradskoj skupštini. Taj prijedlog nema nikakve veze sa ikakvim svjetonazorom, ideologijama ili ičim sličnim, on je naprosto od interesa za sve koji živimo u ovome gradu, pa pretpostavljamo i nadamo se da će ova gradska vlast imati sluha da prihvati te prijedloge, kao što smo i mi prihvatili neke njihove prijedloge koje oni nažalost nisu realizirali. Podsjećam na njihov prijedlog i odluku o sunčanim krovovima grada Zagreba koja je potpuno zapao. Ova gradska vlast je, ako se sjećate predizborne kampanje, kao glavni adut imala rješavanje problema gospodarenja otpadom u gradu Zagrebu. Rekli su da je ne znam kakav broj stručnjaka radio na njihovom programu o tome, međutim, možemo vidjeti da sve što rade, ne samo u tom dijelu, nego i u drugim dijelovima svojih poduhvata, je čista improvizacija. Improvizacija je zato jer su evo sami priznali nakon što su uveli ovaj novi način prikupljanja i odvajanja otpada da nemaju dovoljne kapacitete za povećanu količinu odvojenog otpada i da zato zapinje taj dio obavljanja usluge i zbog toga imamo kontejnere koji su puni i oko kojih možemo naći hrpe otpada u razno raznim vrećicama. Prije dva tjedna je takav slučaj bio na Zrinjevcu ovdje iza ovog paviljona. Još jedan primjer da improviziraju je i to što nisu predviđali troškove. Dakle, od ovog novog načina prikupljanja otpada, znači od prije godinu dana, pa mislim čak i neko vrijeme prije toga, mjesečni trošak koji grad Zagreb plaća oporabitelju je više nego tri puta veći nego što je bio za vrijeme prošle gradske vlasti. Dakle, možemo zaključiti da ova gradska vlast, posebno gradonačelnik, slijede svog prethodnika kojeg su opravdano kritizirali i da malo po malo postaju i bolji, pod navodnicima, od njega. Evo, toliko od mene.